Poštovane gledateljice i gledatelji, dobro vam večer i dobro došli na još jedan Vrući stolac Mreže TV. Posljednji tjedan možda je bio i najuzbudljiviji u novijoj hrvatskoj povijesti. Nakon što su svi od svih zatražili da odstupe, dakle i premijer i dvojica potpredsjednika vlade, pokrenut je lov na 76 glasova, bilo za opoziv premijera Oreškovića ili samo raspuštanje sabora. Zanimljivo je kako se u politički cirkus uplela i crkva i preko glasa koncila zatražila Karamarkovu ostavku. Nakon što je danas Povjerenstvo za sprečavanje sukoba interesa dalo svoj pravorijek, Tomislav Karamarko konačno je ostavku i podnio. Među prvima koji je jasno rekao da bi u interesu države, njenih građana, ali i HDZ-a, Tomislav Karamarko trebao odstupiti, bio je veteran HDZ-a i jedan od tvoraca Hrvatskog ustava, Vladimir Šeks, koji je naš večerašnji gost. Poslušajmo što najnovijim previranjima u vladi, koje zapravo više nema, misle naši sugrađani. Pa znam tko je Vladimir Šeks. Znam tko je Vladimir Šeks, član HDZ-a. Političar koji već dugo je. Jer je bio uz prvog predsjednika doktora Franju Tuđmana i osnove prve korijene, prve početke dao za HDZ. I predsjednik sabora i ovo ono i bio prvi do predsjednika glavne države. Imali veliku ulogu HDZ. Ja inače jesam HDZ-ovka od pokojnog predsjednika Tuđmana. Prije je bila jako velika uloga. A poslije se to sve ispromiješalo kao i svi drugi, tako i kod njega nešto. On je jedan od začetnika HDZ-a i jako, jako veliku funkciju ima u HDZ-u. Prije je bila velika uloga, sad je na nuli, ali mislim da kreće od nule. On ima iskustva, on je godina političar. A danas je isto smatram da daje pametne i dobre odgovore. On je malo bio na zalazu, ali sad pomalo opet se budi. Sad, koliko ja znam, da je on u mirovini, da nije nešto aktivan u HDZ-u. Ali obzirom da je čovjek sa velikim političkim iskustvom, možda ga treba i poslušati. Za mene je on bio razočaranje, ali sad zadnji jedan odgovor koji je dao, ja se slažem sa njim. Bilo bi logično da se sluša čovjek sa iskustvom, ali to nije slučaj u HDZ-u. Mislim da da. Gospodin Karamarko treba odstupiti obzirom na njegove gafove koji su se dogodili, to je pitanje čisto morala. Pa očekujem da se to jednom već riješi, jer ako većina nešto govori, onda je uvijek većina, kao i što građani najbolje znaju. Ako te narod ne voli, ako si negativac i ako je stvoreno takvo okružje oko njega i u vezi s njim, svakako da. Slažem se da bi on morao otići i to već davno treba napraviti, mislim, da je čovjek pošten i da voli ovu državu, on bi to sam napravio. Ako ode iz vlade, bilo bi logično da izgubi tu fotelju. Pa mislim da bi trebao izgubiti, da bi bilo to i pošteno da izgubi. Mislim da bi bilo dobro da se on povuče uopće, jer je on već jednostavno došao do te faze gdje ga zaista više niko ne podnosi. Mislim da su samo floskule što HDZ-ovci sami o njemu pričaju. Pa mislim da treba, jer tamo su ljudi sa dobrim, jakim iskustvom. Da nije bilo HDZ-a, ne bi danas bilo ni Hrvatske države. Ja sam razočaran HDZ-om i teško mi je komentirati u bilo kome. Mislim da bi najprije trebalo očistiti od onih koji su napravili to što imamo sada. Po meni to neiskrenost. Bez obzira što je on sad izglasan za predsjednika HDZ-a. Pa gledajte, mislim da je to njegova ekipa i da oni računaju na njega, da mogu kroz neke stvari proći, jer ovako ne bi mogli, mislim, pošteno. Ko je najviše kriv? Najviše kriv je Karamarko i Petrov. Tomislav Karamarko nije kriv u tome cijelom svemu, jer današnju vladu i HDZ ruši MOST. Ma nisam nikad čula u životu da jedna pozicija ide u opoziciju. Jer ako je išao u to, onda je treba imati svoja. Ko prca, što se okreće, to se mudruje. Jednostavno nam zamazuju oči, a to nije u redu, ni od HDZ. Najviše krivac je SDP i on je najveći tome krivac i oni ruše ovu Hrvatsku državu. Pa mislim da nije pojedinac, ipak je to jedna kolektivna odgovornost kompletne vlade. MOST. Petrov u tome, možda je pošten on kao čovjek, ali on nema svoj ja. Znači MOST zapravo brani Hrvatsku od HDZ-a. SDP i svi koji žele da uništi se Hrvatska i da nestane ime slovo H, jer mnogi bi htjeli da uveze sa ponovo jugoslavizam i da se uveze komunizam u državi. Puno različitih mišljenja, u jednom su se složili naši
sugrađani, gospodin Karamarko, trebaju dati ostavku. Gospodine Šeks, dobra večer, dobrodošli na Vrući stolac Mreže TV. Izuzetno mi je drago da ste baš danas kod nas. Dobro večer, hvala. Drago mi je što ste se odazvali pozivu. Evo, čuli ste što kažu naši sugrađani. Ima različitih, očito i političkih i možda ideoloških uvjerenja, ali jedno se moglo čuti kao nekakav zajednički nazivnik, a to je gospodin Karamarko treba otići, treba dati ostavku. Vi ste među prvima, osobito među prvima od veterana HDZ-a, javno zatražili njegovu ostavku. To se danas i dogodilo. Zašto je gospodin Karamarko dao? Dobro pitanje. Koja je svrha njegove današnje ostavke, za koju on kaže da je prije već tjedan dana dao tu ostavku, odlučio dati ostavku, a danas ju je... Bez veze sa povjerenstvom, navodno, jel? Da, danas ju je objelodanio. Pitanje koja je svrha? Gospodin Karamarko kaže da ne priznaje odluku povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa, tvrdi da je to polunakaradna odluka, da je to povratak u inkriminaliziranje verbalnog delikta. Da će se tužiti upravnom sudu. Da će podnijeti, tražit će zaštitu na upravnom sudu. Dakle, on ne priznaje tu odluku povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa. Ipak daje ostavku na mjesto potpredsjednika vlade. Ne priznaje da je u sukobu interesa. Dobro, koja je to kap koja prelila čašu? Što je njega prisililo? Nema, dakle... sa idejom, sa pokretanjem ideje za rušenje premijera, koja će se vjerojatno sutra i dogoditi, i cijele vlade. Pitanje onda koja je narav, zašto gospodin Karamarko sada podnosi ostavku? On to obrazlaže razlozima da treba svježa, nova krv u vrhu vlade. Koje sutra više neće biti, a ne znamo da li će biti glasova. Koje sutra neće biti i da tu ostavku daje kao rezultat jednog moralnog čina. Ja mislim da se razlozi kriju na sasvim drugoj razini. Da se razlozi kriju na razini da on ipak, bez obzira što daje obrazloženje, da je njegova ostavka moralni čin, da je ona želja da dođu mlađi, svježa krv, jedno provjetravanje. Dobro to zvuči, mislim, ali... Svježa krv, provjetravanje. Znamo da ipak ta njegova ostavka, da ona, da u pozadini njenoj, da je stvarni razlog njegov, da je on svjestan svoje političke odgovornosti u cijeloj ovoj situaciji i da je njegova ostavka rezultat njegove svijesti o političkoj odgovornosti. O tome da li su ga prisilili u stranci odmah, samo moram postaviti i referendumsko pitanje. Vjerujem da će biti dosta zainteresiranih koji će htjeti odgovoriti na njega. Dakle, hoće li sutra Sabor izglasati nepovjerenje premijeru Oreškoviću i imenovati novog mandatara Zdravka Marića? Mogući odgovori su A da i B ne. Pa da čujemo i da vidimo što o tome misle gledateljice i gledatelji Mreže TV. Naravno, možete nas izvati na 060-500-501. Budite kratki, slatki i prije svega pristani. Gospodine Šeks, vi ste prvi zatražili javnu ostavku gospodina Karamarka, iako ste evo prije dva tjedna u Globusu niste tako govorili o gospodinu Karamarku. Dapače, rekli ste da sve ono što radi Most je ojačalo njegovu poziciju unutar HDZ-a uz jedan mali dodatak za sada. Da, za sada. Je li to bilo vaše eutanaziranje neprijatelja prije operacije, tako kažem? Ne, nije to, sa nikakvom mentalnom rezervacijom. Zašto sam rekao u intervju u Globusu da je Most ojačao političku poziciju Tomislava Karamarka? Zbog toga što se Most upustio u jednu bespoštednu kritiku Hrvatske demokratske zajednice, vlade HDZ-a i domoljubne koalicije, posebno u jednu bespoštednu kritiku predsjednika HDZ-a Tomislava Karamarka i prvog potpredsjednika vlade. I ali dobro, imaju svi razloga za to. Tada je Hrvatska demokratska zajednica i njen sabor reagirao sa homogenizacijom. Homogenizacijom okupili su se oko svoga predsjednika. I 90.000 glasova je otišlo kod njega. To je naknadno. Govorim sad nakon ovoga zadnjeg sabora u kojem je izabrano vodstvo HDZ-a. Dakle, potpredsjednici i članovi predsjedništva. I tu je
bio politički, ja sam rekao nešto nekoliko dana prije, da je Most navijestio politički rat HDZ-u. Na taj politički rat HDZ je odgovorio homogenizacijom oko svoga predsjednika i dao mu punu potporu. Zato sam ja rekao da je Most pomogao HDZ-u. To je bila smisao toga intervjua. Ali sam dodao i tu rečenicu za sada. Jer ta za sada je ovisilo o daljnjem raspletu situacije koja se sada upravo odvija ovih dana. To za sada je značilo o tome da li će prvi potpredsjednik ostati u vladi ili ćemo biti izglasano nepovjerenje. On je to izbjegao sretno ovom ostavkom. Sad je to eskivirao, sad je to izbjegao. I da li će uspjeti presložiti vladu koja će uspješno i funkcionirati, pa će se onda produžiti njegov neupitni status vođe HDZ-a ili će pak doći do prijevremenih parlamentarnih izbora na kojima bi HDZ po svemu sudeći pretrpio tešku havariju, što bi onda značilo da bi praktično politički kraj predsjednika HDZ-a, svaki predsjednik bilo koje političke stranke ne bi mogao opstati nakon takve teške havarije u kojem je vodio brod HDZ-a u prijevremenim parlamentarnim izborima. Osim Zorana Milanovića, on je svašta preživio, ali ajmo se malo vratiti na ovo. Rekli ste u nekoliko koraka kad sam vas pitala znači li gubitak ove pozicije potpredsjednika vlade za gospodina Karamarka ujedno i gubitak pozicije unutar HDZ-a. To je bilo i pitanje koje smo postavili našim sugrađanima. Vi ne mislite da će se to sada dogoditi? Ne. Ni govora. Vi ni sa govora, vašim iskustvom mislite da će to biti tek nakon sljedećeg poraza. Vrh Hrvatske demokratske zajednice, njegovo predsjedništvo koji sastoji se od potpredsjednika i članova predsjedništva, središnji odbor, nacionalno vijeće, ogromni broj vodstava na lokalnim, županijskim i gradskim razinama su se kroz ove 4 godine, a napose na ovom zadnjem izbornom saboru HDZ-a, dizajnirali prema političkom ukusu i političkoj volji, uglavnom dominantno Tomislava Karamarka, koji je bio projekat koji je bio kadrovik, glavni kadrovik, bio je to još i glavni tajnik i nešto manje politički tajnik, ali Tomislav Karamarko je bio glavni kadrovik koji je dizajnirao novo vodstvo HDZ-a. To i novo promijenio vodstvo, profil stranke. I to novo, vodstvo, to novo vodstvo HDZ-a je čvrsto uz njega, dijelit će zajedno s njime i političku sudbinu, osim ukoliko ga se, ako bi došlo do te situacije da bi u nekoj hipotetičkoj situaciji on vodio stranku u prijevremene izbore, izgubio te izbore, tada bi se dogodilo ono što se događa inače uvijek u povijesti, što se događa uvijek u politici, tada se stranka odriče svoga neuspješnog vođa. Osim SDP-a koji je 5 puta pretrpio izborne poraze i svaki put je Zoran Milanović ostao, kako je moguće da HDZ to puno lakše rješava? Vi se rješavate svojih vođa po kratkom postupku. Gospođa Jadranka Kosor je otišla. Nismo se mi rješavali svojih vođa po kratkom postupku. Dobro, neki su otišli sami. Predsjednik Tuđman je bio neupitni gospodar stranke. I HDZ-a i stranke. Sve skupa. Nakon toga imali smo novoga. Ja sam 4 mjeseca vodio stranku kao vršitelj dužnosti predsjednika HDZ-a u najturbulentnijim vremenima kada je prijetilo. Kad su vas svi mrzili. Kada je prijetilo. Svi su me više manje mrzio, ali sam ja uspio spriječiti rasulo i rasap stranke. Ivo Sanader je bio najlogičniji izbor. I vi ste mu pomogli da dođe na to mjesto. I tekako sam mu pomagao, jer sam ga procijenio da je on u tom trenutku on najsposobniji kandidat i biće najsposobniji predsjednik. I on je doista HDZ, i on je to doista i bio. On je reformirao HDZ, mi mu to uvijek odemo tu počest, ali on sada je žao zbog svega onog ostalog. On je to doista i bio. Ne mogu odgovarati na pitanja što je bilo, da bi nije bilo. Jel? Međutim, on je došao u tu jednu političku situaciju kojoj ga je stranka morala, kad je ponovo pokušao se vratiti, gdje ga je stranka, vrh stranke ga je tada morao ga je odstraniti. Nazovimo to ljepšim imenom, riješiti se. Isključiti. Brisati ga iz članstva. Jasno. Stranke. Pozicija Jadranke Kosor koja je došla
koja je došla na nesretni način za načelo predsjednice stranke, aklamacijom na stranačkom saboru, bez izbora, kao i mi koji smo bili potpredsjednici. To je bio jedna užas nedemokracije. Ona nije imala potporu dobrog dijela muških dijelova svoje vlade i stranke. Vodstva, stranačkog vodstva. Karamarko ju se riješio na jedan način koji ja držim i dan danas i uvijek će se držati, da se u političkim strankama ništa ne treba rješavati ostracizmima, ekskomunikacijama, nego da treba ostaviti za suprotna mišljenja osim onih koja direktno ugrožavaju same temelje stranke. Predsjednik Tuđman, za razliku od svih ostalih predsjednika, je okupljao ljude. Dobro, ja o tom razdoblju imam također svoje mišljenje, ali imamo naravno i telefon 060-500-501. Dobro večer, izvolite. Slušamo vas, dobro večer, izvolite. Slušamo. Pozdrav vama i vašem gostu. Također. Ma, čudim se gospodinu Šeksu u ovoga njegove retorici, one stari HDZ-ovac od 89. koje ja pa da tako govori. I osobno sam s njim par put bio. Dobro, kaj se čudite? Znate šta me čudi? Ne znam. Došao je k vama koji likujete kad HDZ je u nevolji. Jel vas se sjećam ono kad je predsjednik Tuđman bil bolestan, pa kad je u vašoj režiji vaš takvih Jugoslavena, kad ste okupili onu masu Jugoslavena u Zagrebu? Mislite da ste bili Jugoslaveni? Pa među njima je, znate, bilo jako puno pripadnika HDZ-a. Ali imate vi neko pitanje? Ako imate pitanje, slobodno. Onda nemojte trošiti svoje vrijeme na to da vrijeđate nas, nego postavite pitanje, može? Zašto ne pozovete nikoga od bivšeg ministra Vrdoljaka? Pozvaćemo mi. Hvala, imate pitanje za naše gosta. Ako nemate, pa hvala imam, vam lijepa. Ne, nisam vas čula. Doviđenja, hvala vam. Ja vas lijepo molim samo da kad nazovete, nemojte nam trošiti vrijeme. Dakle, ako imate neko pitanje, postavite pitanje našem gostu, mi ćemo vrlo rado na njega odgovoriti. Na trgu Bana Jelačića bilo 120.000 građana ovog grada, među njima je bilo jako puno HDZ-ovaca, pripadnika i Hrvatske vojske i pripadnika HDZ-a vrha, koji su nam, nećete vjerovati, tada i pomogli. Ali to je bilo prije 20 godina. Ja se nadam da ćemo taj događaj na dostojan način obilježiti u studenom ove godine. Međutim, gospodine Šeks, ja zapravo ne želim uopće likovati nad ovim što se događa, osim na činjenicom da se možda HDZ ovim korakom gospodina Karamarka ima šanse vratiti nekakvom svome centru. Dakle, desnom centru, onome što je originalno trebao i biti, stranci o kojoj ste vi govorili, iako govorio i predsjednik Tuđman, s kojim se ja sigurno nisam slagala u puno stvari, ali ono što je sigurno da u njegovo vrijeme nije bilo ekstremizama, da je on na neki način radikalizam na desnici pokušao ispriječiti i nikako ne usisati u sebe i sasvim sigurno nije promovirao fašizam. Predsjednik Tuđman je vodio ispravnu politiku, politiku koja je vodila prema ostvarenju neovisne demokratske Hrvatske države, vodio je politiku nacionalne pomirbe, ne pomirbe ideologija, i ta politika pomirbe zavađenog hrvatstva je dovela do toga da je Hrvatska uspjela pobijediti u Domovinskom ratu, da je uspjela postati i država u punom smislu. Dobro, ali nećemo sve do povijesti, to znamo. Ajmo vidjeti da li je ovaj trenutak, jer je očito pod Tomislavom Karamarkom HDZ otišao jako radikalno desno, usisao u sebe sve strančice koje su svojim ekstremizmom naštetile ugledu stranke. Da li je ovo trenutak kada će se možda HDZ početi vraćati svojim korijenima, možda pod nekim novim vodstvom? To je vrlo teško reći. Najprije treba odgovoriti prethodno na nekoliko pitanja. Zašto građani, preko 70% građana, želi nove izbore? Žele nove prijevremene izbore. Odgovor na to pitanje je jasan. Žele nove prijevremene izbore jer ova vlada ne funkcionira. To je postala jedna tragikomedija, to je postala jedna agonija. Ko je za to kriv? Neki su rekli Most, neki su rekli SDP, neki su rekli Karamarko. Postoji podijeljena odgovornost, ne u jednakim omjerima, ali svi akteri na političkoj sceni i u poziciji i opoziciji snose odgovornost da su svojom političkom nezrelošću doveli državu i naciju
i zemlju u ovako stanje. Zašto građani traže prijevremene parlamentarne izbore? Upravo zbog ovoga strahovitoga debalansa u funkcioniranju vlasti i funkcioniranju vlade. Građani zapravo zazivaju sa prijevremenim izborima da dođe jedna nova vlada koja će biti funkcionalna, koja će raditi doista na boljitku svih hrvatskih građana. Koja vlada, imamo telefon 0605 00501. Nadam se da ste konstruktivni, kratki, slatki. Da nas ne budete vređali. Dobro večer. Dobro večer, izvolite, slušamo vas. Lijepi pozdrav i vama, također, vama i gostu. Ja, i vama, imam pitanje za gospodina Recite, Šeksa. Recite, slobodno. Gospodine Šeks, zašto vi mislite da će HDZ na sljedećim izborima doživjeti, ostvariti loš uspjeh? Okay. Ja ne mislim tako. Dobro. Ja to ne mislim. Okay. To uopće nije istina. Ljudi žele na i sljedećim izborima pobjedu HDZ-a. I okay. Ona će se dogoditi. U redu, hvala vam lijepa. Hvala lijepa. Evo, mislim da ljudi na sljedećim izborima žele jednu stabilnu, normalnu vladu, bez ovakvih trzavica. Ljudi ne žele, po mojem osjećaju, povratak i na staru vladu. Milanovićeva vlada se pokazala kao najneuspješnija vlada u novijoj hrvatskoj povijesti. Milanovićeva vlada je... Dobro, tu bi se dalo polemizirati, bilo je naravno loših vlada od toga. Ali, nije bilo loših, nije bilo prosječno. Ali sigurno drugo, da nisu bili uspješni. Drugo, Milanovićeva vlada je u velikoj mjeri odgovorna, suodgovorna za izazivanje, za radikalizaciju na hrvatskoj političkoj sceni, za izazivanje podjela u hrvatskom narodu sa onom geslom mi ili oni. Ni druga strana tu nije nevina. Milanović zaziva osvjetnički revanšizam prema sadašnjoj vladi i pripadnicima stranaka koje tvore sadašnju vladu. Dobro, ali se na to nije trebalo odgovarati fašizmom, nije se trebalo odgovarati niti onim... Nije se odgovaralo, nemojte. Pa mislim, pa znamo što se dogodilo pod prozorima Agencije za elektroničke medije, znamo da su to, potpredsjednik Sabora je tamo bio. Ne možemo izolirane pojave svrstavati da je u Hrvatskoj fašizacija ili da je fašizam. To jednostavno nije istina. Ima pojava na koje je vlada zažmirila. Ova vladajuća koalicija je zažmirila i ja sam sigurna da se to u vladi Ive Sanadera ne bi moglo dogoditi. Jasno je da je na određene pojave trebalo daleko oštrije i rezolutnije reagirati. Predsjednik Tuđman i vlade nakon njega, u kojoj je on funkcionirao, su funkcionirali tako da nisu dopuštale nikakav ni lijevi ni desni ekstremizam. Ali mi lijevi konačno, ne vidimo. Molim? Lijevi radikalizam ne vidimo. Vidimo, pa nema komunističke partije Srpa Čekića, ne mislim, ja ima, ne vidim da to ima, ne mislim da ima komunističke partije, da ima bojazan od povratka. Ovo što je rekao gospodin Jugoslavije, komunista i to. Nema, ali ima nešto drugo, ima nešto recidiva mentalne svijesti koja je sadržana u glavama mnogih. Koga? Vi imate tri kategorije ljudi u Hrvatskoj. Ja to govorim često na mojim promocijama. Knjiga. Knjiga. Ima, ide treći dio uskoro, ima tri kategorije ljudi. Ima onih Hrvata ili građana Hrvatske ili Hrvata koji nikada nisu mogli prihvatiti jer nisu vjerovali u ideju samostalne hrvatske države. Dobro. Ima ih treća skupina koji nikada nisu vjerovali, koji ne vjeruju i danas, da može postojati ikakva samostalna hrvatska država izvan nekog jugoslavenskog okvira. Ko su ti? Pa te generacije su pomrle. Nisu one pomrle. I treća skupina je ona kategorija koja ne može prežaliti predsjedniku Tuđmanu i Hrvatskoj demokratskoj zajednici da su oni odgovorni za nestanak Jugoslavije i silazak sa scene komunističkog sustava. Pa ja iskreno mislim da su te generacije već jako otišle sa javne scene. Ono što moramo priznati, gospodine Šeks, veliki postotak članova komunističke partije je direktno prešao u HDZ. Puno više nego SDP u omjeri. Te generacije, njihovi duhovni nasljednici su danas i tekako živi u historiografiji,
u publicistici, u medijima. Ja u historiografiji vidim samo ustašluk, nemojte se ljutiti, gospodin Hasan Begović promovirao u svojoj povijesti neke druge stvari. Morate ići kod oftalmologa, onda to bi trebalo, ja vam preporučujem, idite kod oftalmologa, jer očito imate neke posebne dioptrije. Ne, ima povijesti i povijesti, nažalost i u povijesti smo podijeli. Ali nisam vidjela nekakvo veličanje jugoslavenskog komunizma, vidjela sam veličanje ustašluka. Mogli ste nešto drugo uvjeti, ako pažljivo razmatrate, da je na dijelu pokušaj revizionista novije hrvatske povijesti. Koje? Novije hrvatske povijesti, one od 90. godine pa nadalje. Posebno one hrvatske povijesti iz 90. 91. godine, onih temelja na kojima je nastala hrvatska država. Ja mislim da to nije upitno nikome, da to zna se na čemu je nastala hrvatska država. Pa imate stotine i stotine brojnih članaka, brojnih publicistici, da je ova hrvatska država, da nije nastala na temeljima Domovinskog rata, da nije nastala na onim temeljima koji su zapisani u izvorišnim osnovama hrvatskog ustava, nego da je nastala na građanskom ratu, na raspadu Jugoslavije. Pa to nećemo, to uopće niko normalno ne uzima za u obzir. Gospodine Šeks, imamo prekid s reklamama. Ja mislim da ste vi to odlično napisali u ustavu, da je hrvatska država nastala na temeljima antifašizma i Domovinskog rata i to su dvije istine o Hrvatskoj. Ja mislim da ćemo se oko toga složiti. Sad imamo pauzu, a nakon toga se moramo okrenuti ovim najnovijim temama koje nas čekaju i sutra. Nismo još prodiskutirali objašnjenje povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa. Mi ćemo napraviti pauzu od par minuta. Nakon toga pozivam naše gledatelje da nas nazovu na 060 500 501. Budite kratki, slatki i pristani s nama, gospodin Vladimir Šeks. Teško je reći da li će Orešković ostati. HDZ je pokrenuo opoziv. Ako HDZ smatra da ne valja Tomislav Orešković, ok, treba otići. Ma mislim da će to biti tako jako mučno i da će to biti... Da će se u zadnji čas neki pojedinci predomisliti da baš neće nešto dobro ispasti. Ako bude došlo i njegov poziv i preslagivanje, da to neće biti dugoročno. To je sve vrlo upitno, obzirom da je to čovjek kojeg niti smo mi birali, niti smo mi za njega ikad čuli dok ga nije doveo HDZ. Ako čovjek došao s namjerom da rasproda Hrvatsku, onda svaki pošten državljanin ove države neće podržati tako čovjeka. Bez obzira da li to se radi o gospodinu Oreškoviću ili nekom drugom. Nije ništa napravio i bolje da se makne odmah. Koji župnik? Ako ne valja na to župi, njega biskup makne se župi, idemo dalje. Sumnjam da će skupiti 76 glasa. Ako 76 glasa budem, onda će izgubiti povjerenje od Hrvatske države i Hrvatskog državnog sabora. Koga će vrbovati? Pa koga mogne? Koga uspije? Sad kad se nisu složili, ne znam kakva mu je sudbina. Pa nek oni svi rade prema svojoj savjesti, svojoj odgovornosti. SDP treba zauzeti jedan čisto drugčiji stav. Oni će ići na tu svu opciju da sruše HDZ i Tomislav Orešković, samo da Zoran Milanović može ponovo doći na vlast. SDP je kuhinja za ovo sve što se dogodilo i smatram da oni su za sve krivi. I da može za gospodarstvo ovo državom. Jer ja sam vjernik, katolik, po službi sam svećenik. Ne podržati ovo, naći neku sredinu koja bi bila dobra za hrvatski narod. Komunisti bi SDP htio ponovo doći na vlast da oni komandiraju državu, ali to neće biti. Oni samo uživaju u svim tim mukama koji su sada. Političari jesu mađioničari, pa je to teško prognozirati. Preslagivanje. Ne znam kad je to sve nestabilno u toj situaciji, ja zbilja ne znam. Nikako preslagivanje, on se treba maknuti. Ja masu stvari znam da ne znam, ali kad ne budem znao da ne znam, onda mi dragi Bog pomoći ne može. Ne vjerujem u preslagivanje jer opet kažem, svi se onaj trenutak predomisli kad treba dignuti ruku. Zoran Milanović je rekao da će napraviti pakao kad je došla vlada na vlast, da će uništiti to u Hrvatskoj, da će napraviti pakao. Očekujem da će se jednom riješiti nešto normalno, jer to na kraju kraja i predsjednik države, odnosno predsjednica, je odgovorna. Mislim da je teško reći koji će otići, a koji će ostati. Obzirom da su oni svi svoji, pa to pretumbavanje. Pa jedan normalni scenarij, mislim da će se to sve odigrati prema ustavu, prema zakonu i svim propisima. To je neka nova moda, protiv ministara, ovako, onako. Zašto to prije nikad se nije događalo? To je tako, sve scenarij. Ja mislim da će pojedince iz Mosta. I treba se moliti za hrvatsku državu i hrvatsku vladu, a ne rušiti. Mi smo narod koji ruši.
Evo, treba se moliti za Hrvatsku državu i vladu, kaže naš sugovornik. Gospodine Šeks, pitanje svih pitanja. Evo, danas se dogodilo ovo što se dogodilo. Sutra je veliki dan u Hrvatskom saboru u dva koraka. Dakle, prvo je izglasavanje nepovjerenja premijeru Oreškoviću. Zašto je do toga došlo? Zašto gospodin Orešković ne da sam ostavku, iako ga pozivaju na to iz HDZ-a i smatraju da bi to bilo puno manje neugodno i za njega, vjerojatno i za njih u Saboru? I hoće li mu dati sutra da odgovori na sve optužbe zbog kojih su ga prisilili na ovu ostavku? SDP i njemu pridruženi partneri su kao što krivolovci nanjuše ranjenu divljač, nanjušili političku krv. Nanjušili su da se HDZ i domoljubna koalicija nalazi u velikim političkim poteškoćama. Pa i vi bi to napravili na njihovom mjestu, nema nikakve sumnje. I zbog toga su i SDP, dakle i čelo SDP-a, vrh SDP-a, HNS-a, IDS-a i ovi ostali koji zagovaraju prijevremene izbore, koji zagovaraju i rušenje i opoziv premijera. Ali rušenje i opoziv premijera zatražio HDZ, a ne on? Da, da. Njihova računica, računica Milanovića je ta da će u sljedećim parlamentarnim izborima pobijediti. Pa dobro, legitimno. To je legitimno. Legitimno, vi ste rekli da će HDZ doživjeti havariju, dakle to je legitimno. To je njihova računica, to je njihova politički izračun i proračun i zbog toga će oni sutra glasovati za opoziv premijera Oreškovića. A hoće li cijeli HDZ glasati za opoziv premijera? To ja ne znam. Jel mislite da ima šanse da se oni podijele oko toga? To ja ne znam, sumnjam da će... Pismo europarlamentaraca je bilo u smislu da... Sumnjam, možda nekoliko pojedinaca, ali sad u ovoj novoj konstelaciji kada je vidljivo da se je cijeli lijevi blok odlučio da će ići na rušenje premijera, a time i cijele vlade, sumnjam da će onda biti i nekih izleta posebnih u okviru Hrvatske demokratske zajednice i domoljubne koalicije. Ima li šanse da u 24 sata dođe do nekog pomaka, da se HDZ dogovori nešto sa Božom Petrovićem? Ja to ne mogu. Nakon današnjih izjava koje su pale i od premijera, i od Bože Petrova, i od Tomislava Karamarka, mislim da nema šanse više za ići natrag. Bože Petrov kaže ja ću dati ostavku ako dođe do opoziva opoziva. Hoće li doći do opoziva to opoziva? Mislim da to je opet jedna vrsta ultimatuma kojega HDZ ne može i ne smije prihvatiti. Dakle, oni će imati dovoljno ruku za smjenu? Imaće dovoljno ruku, i čak možda 2/3 ruku će imati za rušenje vlade i premijera Oreškovića. Vi dobro znate poslovnik. Postoji li mogućnost da, recimo, predsjednik Sabora odbije mogućnost obraćanja premijeru koji bi se htio na neki način obraniti? To bio skandal prvoga reda. Istina, u poslovniku Hrvatskog sabora stoji da je vlada se dužna očitovati u roku od 8 dana o prijedlogu za iskazivanje nepovjerenja. To je sutra. Da, a vlade nema. Vlada je dužna se očitovati u roku od 8 dana. Prošli utorak je iz Sabora u vladu došao prijedlog za opoziv premijera Oreškovića. Premijer Orešković i vlada se nisu očitovali. Izvoditi iz toga zaključak bio bi prvorazredni politički skandal kada se sutra premijeru Oreškoviću ne bi dopustilo da on govori u Hrvatskom saboru. On je dužan i treba govoriti u Hrvatskom saboru jer je on pod optužbom da je zloporabljao sigurnosno-obavještajni sustav i da je htio u Hrvatsku uvesti kancelarsku diktaturu. To su ova zadnja jedna posebna vrsta maligne stupidnosti. To su stupidnosti autora. Iz vaše stranke. Iz moje stranke. Da. Iz moje stranke. Onaj koji je to, onaj koji je autor toga, taj ima u moždanim sivoj kori ima jednu veliki propuh. Ima propuh. Dobro. Dakle, iz ovog svega što sam ja mogla shvatiti, vi na neki način smatrate da gospodin Orešković se ima pravo braniti. Međutim, optužbe na njegov račun koje su došle upravo iz HDZ-a su one optužbe koje su dolazile iz medija. A to je čovjek nema političkog iskustva, ne snalazi se, ne zna kud je došao, ne pripada ovoj sredini. Dakle, sve što je bilo logično već od samog početka. Pa zašto su ga postavili onda tako? Molim? Zašto su ga da tako postavili? Odgovor treba potražiti od onih koji su ga postavili. Dakle, od početka je bilo krivo. Ne od mene. Okay. Bio je to jedan, kao što danas svi razmatraju, jedan neuspjeli eksperiment. Gospodin Orešković je možda
I sigurno mislim da je dobronamjeran čovjek i da je da. Uspješan u svome fahu. Čak mi povremeno djeluje naivno, iskreno, ima možda da ne zna s kim se našao u igri. Ali jednostavno ušao je u jednu arenu sa krokodilima gdje on nije mogao i niti znao se njima suprotstaviti. Tu su bile različite struje, sukobi, konflikti i on će biti žrtvan kao rezultat jednog neuspjelog političkog eksperimenta. Imamo telefon, nadam se pristojan. Dobro večer. Izvolite. Dobro večer. Izvolite, slušamo. Evo jedno kratko pitanje za gospodina Šeksa. Slobodno. No, sam jedna molba. Evo, molim vas, gospodine Šeks, možete li večeras hrvatskoj javnosti napokon objasniti tu famoznu preambulu hrvatskog Ustava? Ja je čitam, evo i sada, 10 puta i sasvim je jasno da antifašizam koji se spominje u preambuli ima jednaku Tako. Težinu kao i Banovina Hrvatska koja se spominje dvije riječi ispred. Prema tome, skup događaja koji su bili pretpostavka hrvatskoj neovisnosti, koji su na bilo kakav način doprinijeli hrvatskoj državnosti, su nabrojani između ostalog i antifašistička borba. I sve je to rezultiralo neovisnom hrvatskom državom 90. godine koja je izborena i obranjena u Domovinskom ratu. Nakon toga u Domovinskom Jasno. Ratu. Okay. Prema tome, antifašizam nije temelj kao pojam, nego samo kao rezultat njega je bila federalna Hrvatska. Okay. Ako sam u pravu, molim vas, dajte mi. Hvala vam puno. Hvala vam lijepo na ovom pitanju. Izvorišne osnove Božićnog hrvatskog ustava je napisao osobno od slova do slova prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman. U tim izvorišnim osnovama su nabrojana su kroz povijest obilježja hrvatske državnosti od stoljeća 7. pa nadalje. I onda stoji ono što je za nas relevantno, da je u razdoblju Drugog svjetskog rata. U razdoblju Drugog svjetskog rata hrvatska država nastala na temelju antifašističke borbe. ZAVNOH-a i AVNOJ-a. Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Hrvatske i Jugoslavije nasuprot NDH i na prekretnici odbacivanja komunističkog sustava. Na povijesnoj prekretnici odbacivanja komunističkog sustava da bi 97. godine predsjednik Tuđman inicirao promjenu Ustava u kojoj stoji da je hrvatska država ova nastala pobjedom hrvatskih branitelja i hrvatskog naroda u pravednom i osloboditeljskom obrambenom domovinskom ratu. Dakle, temelj ove demokratske hrvatske države stvorene 90. i 91. godine. Je Domovinski rat, ali na sva sreću je i antifašizam. Rat. Evo, to nas spašava pred svijetom u svakom slučaju. Međutim, gospodine Šeks, vi koji ste pisali Ustav, radili ste to sa grupom stručnjaka, je li vas iznenadila današnja izjava gospodina Smerdela o tome, dakle, govorimo sad o sljedećem koraku, kad se smijeni premijer, dolazimo do faze kada se treba konstituirati nova vlada, rok od 30 dana, treba li 76 ruku novom mandataru da bi dokazao da može formirati parlamentarnu većinu i vladu ili ne treba? Gospodin Smerdel tvrdi da ne treba. Ja ne dijelim mišljenje uvaženog profesora Smerdela, više se priklanjam mišljenju predstojnice katedre za ustavno pravo Pravnog fakulteta u Rijeci, gospođe Sanje Barić, i mislim da bilo koji mandatar kada dolazi predsjednici Republike mora dokazati da uživa povjerenje najmanje 76 zastupnik. Tako to stoji u hrvatskom ustavu. Dakle, moglo bi onda neko ustavu, iz 33 doći, jer onda, tvrditi, ako bi se prihvatilo ovo tumačenje profesora Smerdela, koji kaže da ona situacija da mora biti najmanje 76 zastupnika, da vrijedi u slučaju kada se radi nakon izbora, kada se traži povjerenje mandatara, a ovdje kada se radi u padu vlade, da je dovoljno, da nije potrebno imati doći mandatar sa 76 zastupnika. Onda to je jako relativiziranje, onda bi neko mogao doći sa 66, sa 56. Mislim da predsjednica ne može i ne bi smjela. I vjerojatno neće. I vjerojatno neće dati mandat bilo kome
koje ne dokaže da uživa povjerenje najmanje 76 okay. zastupnika. Od kuda toliko samopouzdanja gospodinu Tomislavu Karamarku kad tvrdi da će imati 76 glasova? Jučer je Domagoj Ivan Milošević, glavni tajnik stranke, rekao da ima za sad samo 68. Mogu li oni tih 76 kupiti u sljedećih 30 dana i od kuda? Hoće nuditi bubrege, šta će nuditi? Bilo je vrlo zabavni komentar Tomislava Karamarka kada su ga upozorili da je Ivan Domagoj Milošević rekao, da, glavni malo tajnik, se začudio. Možda. Da je rekao, pa je onda to komentirao sa riječima da su ga novinari malo navukli. Aha. Ja ne znam, dakle, ta samouvjerenost predsjednika HDZ-a Tomislava Karamarka u tome da će u tome budućem preslagivanju imati 76 zastupnika. Nitko još nije otkrio javnosti, niti kad se gledaju od svih 151 zastupnika, kojih to je 76 ruku. Ima li šanse da se razbije Most, jer to je vjerojatno jedina mogućnost? HNS neće razbiti, to pretpostavljam da neće. U ovoj političkoj igri mnogi prikrivaju svoje stvarne namjere i poteze. Nacionalne manjine? To su taktičke, prirodne, u politici je to prirodno, to je normalno, da se nastoji zavrati političkog suparnika, takmaca, suparnika. To su sve prirodne taktičke igre i igrice. Da li postoje neki poker asova koji je u ruci Tomislava Karamarka, to ćemo vidjeti. Ako se dogodi da unatoč uvjeravanja da postoji taj poker asova, dakle ti 76 zastupnika, da to ne bude jao si ga onom koji je to onda uvjeravao javnost da će biti. Neće vrijediti onda obećanja, obećali su nam se, su nas izigrali. Samo da vas pitam, možete zamisliti Ivana Tepeša zajedno u vladi sa gospodinom Pupovcem, recimo? I Radimirom Čačićem. I Furijom Radinom. Ja doista mogu sve zamisliti. Dobro. Kao i vi. Dobro. Ali nije realno. Nije realno, meni se isto čini. Ali dobro, mislim, u politici sve moguće. Vi ste tu puno više doma nego ja. 0605 00 501, dobro večer, izvolite. Slušamo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite, slušamo vas. Moje pitanje je li mudro i praktično da HDZ-ovci sada ruše vladu kada se pokazalo da je Orešković ispravniji od Karamarka? I nije li točno da narod upravo cijeni i Franju Tuđmana i Jadranku Kosor upravo zato što su Ustav, zakon i nacionalne interese stavili ispred svojih osobnih interesa i osobnih simpatija? U redu. Hvala lijepa. Hvala vam lijepa. Gospodine Šeks. Potezi predsjednika HDZ-a Tomislava Karamarka vode i mogu dovesti Hrvatsku demokratsku zajednicu na put jedne opasne političke avanture. Ako ne uspije to preslagivanje, ako dođe do prijevremenih izbora i ako HDZ doživi vrlo ozbiljnu havariju na tim prijevremenim izborima, onda će to biti jedna vrlo opasna politička avantura koja će rezultirati teškim političkim porazom Hrvatske demokratske zajednice. Dužan sam odgovoriti na jedno pitanje ovoj gospođi koja je rekla da je ona uvjerena da će Hrvatska demokratska zajednica pobijediti na izborima, novim izborima, mm-hmm. i da zašto se ovdje razmatra to da neće dobro proći. A kada se gleda istraživanja javnog mnijenja, kada se gleda rejting stranaka, SDP je sada već u velikoj prednosti, kada se gledaju trendovi, kada se gleda sve ova događanja koja su bila ovih dana, danas, jučer i sutra, ne idu na ruku HDZ-a. Moramo jako požuriti. Gospodin Šeks, pitanje je li vas strah što će biti s vama nakon svih ovih izjava? Mene da bude strah. Pa mislim, vi ste se povukli, ali ste član HDZ-a i dalje. Zašto? Pa ja izražavam svoje, HDZ je demokratska stranka, ja nastojim djelovati na tome da HDZ ima izražavanje, svi njegovi članovi da trebaju slobodno i nesmetano izražavati svoja kritička mišljenja. Okay. Ona stranka koja bi kažnjavala one koje bi vrlo brzo bi doživjela sudbinu onih koji
Jesu li se barakaši sastali ovih dana, kao što piše Nacional, koji je ujedno i srušio Karamarka? Ja moram ipak reći da je zaslugom Nacionala otkrivene su sve ove bila jedna skupina, ne barakaša, bila jedna skupina... Jeste poslali poruku Karamarku da ode? Ne, ja nisam nikakvu poruku poslao. Da. Bila jedna skupina, 20-ak ljudi koji spadaju onaj prvi inicijalni krug osnivača HDZ-a, dakle onih koji su bili na onome 89. godine u Društvu hrvatskih književnika, koja je razmatrala određene opcije i ideje, ali po mom savjetu su se odustalo od toga da krenu bilo kakvu političku akciju, nego da dopuste... Da pričeka. Da, jednostavno dopuste razvoj događaja. Što je s gospodinom Plenkovićem, imao minutu. Jeste li vi njegov politički mentor i hoće li on postati novi predsjednik HDZ-a, Sanader, bez koruptivnog elementa? Nisam njegov politički mentor. Ja uvažavam Andreja Plenkovića kao vrlo sposobnog političara. Da li će se on upustiti u neke izborne utakmice za čelna mjesta HDZ-a, to ovisi isključivo o njemu. Što biste mu preporučili? Da dobro izlaže sve situacije i okolnosti. Ok, predsjednica će u ovoj situaciji ostati neutralna? Predsjednica će ostati strogo, po mom mišljenju, granicama svojih ustavnih prava i dužnosti. Ok. Došli smo do referendumskog pitanja. Nažalost, moramo završiti. Ja bih tako rado s vama nastavila, ali vrijeme nam je preletilo. Dakle, pitanje je glasilo hoće li sutra Sabor izglasati nepovjerenje premijeru Oreškoviću. Mogući odgovori bili su A, da i B, ne. 78% naših gledateljica i gledatelja reklo je da. Dakle, tu smo negdje u onim brojkama preko 70 koji žele nove izbore. Gospodine Šeks, puno vam hvala. Veselim se vašoj novoj knjizi, trećem nastavku. Hvala vama i oprostite zbog onaj... Ostala monologa, ne pa treba mi, evo vidite da mi treba. Da. Ja sam odvisio o političkom monologu. Ne, sve u redu. Pa gledajte, mi se nismo bili na istim stranama, ali smo se uvijek dobro slagali. Osim toga, ja se zovem isto kao vaša kćer. To mi je jedna prednost, ja mislim. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Slušat ćemo sve vaše analize i u buduće i nadam se da ćemo imati prilike biti na nekoj promociji neke vaše buduće knjige. A o reaktivaciji vašoj u političkom aktivnom životu ćemo razgovarati za koji mjesec, pretpostavljam. Hvala vam lijepa. To bi bilo sve za večeras. Ostanite i dalje uz program Mreže TV. A mi se vidimo po posljednji puta u ove sezoni sljedeće srijede u 20:05.